Poštovani sudionici, poštovani uvaženi panelisti, dobrodošli na virtualnu konferenciju onkološke politike i otporni zdravstveni sustavi koja se provodi u okviru inicijative Hrvatske lige protiv raka u partnerstvu sa Health Hubom pod nazivom Pogled u budućnost zdravstvenih politika 2022. godine. Kao i uvijek, evo, Liga na neki način pokušava okupiti sve relevantne dionike da pravovremeno detektiramo nadolazeće strategije i trendove na području onkoloških politika, onkološke skrbi. Te je cilj ovoga projekta koji se nadovezuje na neki način na sve dosadašnje aktivnosti Hrvatske lige protiv raka je tijekom dva virtualna eventa, ovo je prvi, sljedeći će biti u siječnju, i naravno sve do svibnja, do Europskog tjedna borbe protiv raka u 2022. godini, pokušat ćemo okupiti relevantne govornike koji će pokušati također prepoznati politike koje su od interesa poboljšanja onkološke skrbi u Republici Hrvatskoj, ali naravno i na europskoj sceni. Biće tu konzultanti za ekonomiku zdravstva, farmakoekonomiku, danas imamo uvažene stručnjake na području onkološke skrbi i epidemiologije. Sa nama su i dva vrlo istaknuta i aktivna europarlamentarca koji su na europskoj razini i više nego prepoznati kao oni koji jako kvalitetno doprinose europskim onkološkim politikama, te naravno predstavnici pacijenata i administracije koji će nam tijekom ovoga perioda do svibnja biti vrlo aktivno uključeni u pogled u budućnost onkoloških zdravstvenih politika. Također ćemo veliki naglasak staviti i na moderne data-driven strategije koje se nadovezuju zapravo na hrvatski strateški okvir protiv raka i na europski plan protiv raka, pa je samim time i sekundarna uporaba podataka u onkologiji nešto o čemu ćemo vrlo intenzivno progovarati u okviru ovoga projekta. Moje ime je Anita Galić, ja sam voditeljica Health Huba, koji je partner Hrvatskoj ligi protiv raka, ne samo u ovom projektu, nego i u svim dosadašnjim evo, projektima koji se bave onkološkim zdravstvenim politikama, te ću danas biti vaš domaćin. A pritom, evo, mi je velika čast pozdraviti naše paneliste danas. Prije svega sa nama su profesor Stjepko Pleština, predsjednik Hrvatskog društva za internističku onkologiju, docent doktor znanosti Mario Šekerija, voditelj nacionalnog registra za rak. Dobar dan, dobrodošli. Pridružili su nam se virtualnim putem, dakle putem video poruke i svoga izlaganja, docent doktor znanosti Tomislav Sokol, zastupnik u Europskom parlamentu, kao i gospođa Sunčana Glavak, zastupnica u Europskom parlamentu i voditeljica inicijative Fight and Win. Te, kako se kaže, šećer na kraju i domaćin današnjeg skupa, profesor doktor znanosti Damir Eljuga, predsjednik Hrvatske lige protiv raka. Profesore, dobar dan i još jednom hvala što ste sa nama. Hvala. Također zahvaljujemo svim partnerima i sponzorima Hrvatske lige protiv raka koji cijele godine potiču dijaloge, a u ovom projektu posebna zahvala i našim zlatnim sponzorima, a to je kompanija Roche, kao i Cisco, kao tehnološki sponsor, tehnološki partner, te udruzi poslodavaca u zdravstvu Hrvatske koji kao i uvijek podržavaju kvalitetne dijaloge. Obzirom da je svaka minuta važna kako za pacijente, tako i za naše sudionike i uvažene paneliste danas, prepuštam riječ domaćinu, krenimo radno. Profesor Eljuga, može nekoliko par pozdravnih riječi prije same srži današnjeg virtualnog skupa. Draga Anita, tebi dobar dan i svim sudionicima ove, vjerujem i ove vrijedne virtualne konferencije. Što kazati? Unatoč činjenici da je održavamo tjedan prije Božića, što moram priznati nije uobičajeno, ali s obzirom na činjenicu da živimo u toj epidemiji koja nas ne popušta i činjenici da je nažalost držim, volio bi da se prevarim, sve više zloćudnih bolesti koje se ne otkrivaju poradi toga u početnoj fazi kad je izlječenje
značajno bolje, da pače u nekim slučajevima ako ga otkrijemo, a to svjedočio sam u svojoj dugoj kliničkoj praksi, nekada i zapravo smo znali polučiti 100% izlječenje bez onih adjuvantnih pristupa što svaki pacijent voli bez kemoradioterapije, odlučili smo se da napravimo ovu virtualnu konferenciju i mislim da će sigurno imati svoj stanoviti odjek. Ono što ti od srca zahvaljujem, draga Anita, tebi i tvom timu kao partneru, naravno Health Hubu, a što nas uvijek na jedan način si u timu skupa s nama, jer bez zajedništva nema ni stanoviti rezultata, posebice u ovoj, nazovimo, edukativnoj našoj misiji koju činimo i u ovome tjednu. I hvala ovim svim sudionicima ove konferencije, kao što si lijepo rekla, naše Mariju Šekeri, s kojim također dugi niz godina Liga jako, jako lijepo, savršeno, divno surađuje. Tu je profesor Pleština sa Rebra i dvoje uglednih naših europarlamentaraca koji uvijek su s nama i što reći, od srca vam hvala. Mislim da bi to bilo za početak dovoljno. Naravno, uz tvoju tvrtku koju fantastično vodiš, tu bi naravno, kao što si lijepo rekla, još jedanput naglasio i zahvalio i našim sponsorima, u ovom slučaju tvrtci kompaniji, dakle Roš, a i drugim kompanijama i tvrtkama koje pomažu Hrvatskoj ligi protiv raka, da evo učinimo u ovim vremenima koliko je to najviše moguće, kako i ovi nesretni bolesti koje ja zovem zloćudne bolesti bude čim manje, odnosno teško je prevenirati da ih ne bude, ali ako već i jesu, da ih bar otkrijemo u početnom stadiju bolesti kako bi izlječenje bilo učinkovitije, odnosno preživljenje puno bolje, odnosno stope mortaliteta u konačnici puno niže. Evo, toliko za početak. Hvala puno. Zahvaljujemo se profesore Eljuga. Evo, vjerujem da ćemo u samom izlaganju na današnjoj konferenciji zaista vidjeti koliko su važne politike koje će imati, ja bih rekla, veliki utjecaj na ono što se događa u Hrvatskoj, pogotovo što pandemija još uvijek, nažalost, traje, pojavljuju se novi sojevi i to apsolutno ima impakt i na dostupnost onkološke skrbi i to je nešto što moramo adresirati kao jako veliki problem. Možda na početku mislim da je najbolje da na neki način dobijemo jednu široku europsku sliku, što je ono što se priprema na europskoj razini u 2022. godini. I zaista, evo, uz već navedenog docenta Sokola koji je nedavno, ja bih rekla, hvale vrijednu inicijativu proveo, uložio čak 166 amandmana vezanih za naputke i rezoluciju Europskog parlamenta o onkološkoj skrbi u sljedećoj godini i naravno u nekom dužem cilju. Tu je svakako i naša eurozastupnica Sunčana Glavak, koja je članica Odbora za okoliš, javno zdravlje i sigurnost hrane, voditeljica inicijative Fight and Win, koju provodi po cijeloj Hrvatskoj, ali i sama članica posebnog odbora za borbu protiv raka, BEKA, unutar Europskog parlamenta. Ono što je vrlo važno, sama je istaknula tijekom dosadašnjih nastupa za Ligu protiv raka i velike projekte, je da njezin angažman u skladu s angažmanom zapravo Europe, koja je borbu protiv raka stavila u prioritet, ja bih rekla, svoga političkog djelovanja kada se govori o zdravlju. Pa evo, ja predlažem da poslušamo izlaganje koje nam je gospođa Glavak pripremila za današnju konferenciju. Dobar dan svima, dame i gospodo. Hvala vam lijepa na
Evo, zahvaljujemo se gospođi Sunčani Glavak koja zaista uvijek daje kvalitetne insajte sa razine europskih onkoloških politika, među kojima se u svakom slučaju ističe u velikoj mjeri i jedan moderni pristup onkološkoj skrbi sa svojevrsnom mantrom data saves lives, odnosno podaci spašavaju život. Nedavno je na jednoj inicijativi koja se zove Djelujmo odlučno protiv raka istaknuto kako zaista moderan pristup onkološkoj skrbi, data-driven planovi protiv raka, među kojima se ističe i Hrvatski strateški okvir protiv raka, zaista idu ka poboljšanju onkološke skrbi, poboljšanju ishoda i personaliziranom pristupu na neki način upravo planiranja, liječenja i poboljšanja ishoda. Sa nama je danas i docent Mario Šekerija koji je dao vrlo vrijedan doprinos samoj izradi strateškog okvira protiv raka uz drugi niz stručnjaka. I ono što je za 22. godinu svakako za očekivati, a već je imalo i temelje u 21. za realizaciju, ali evo još uvijek nažalost kaskamo, jeste da sukladno tome okviru protiv raka bio je cilj i vizija uspostaviti sveobuhvatnu nacionalnu mrežu onkoloških podataka putem informacijsko-komunikacijske platforme, kako bi pacijenti mogli dobiti kvalitetnu onkološku skrb sukladno smjernicama, a sami zdravstveni stručnjaci, dakle, puno bolje upravljati dobivenim informacijama i donositi odluke temeljene na znanju, na informacijama iz te jedinstvene baze podataka. Docent Šekerija, znam da ste vi uvijek vrlo pragmatični, konstruktivni, a imate jako puno iskustva u europskim projektima. Pa evo možda za početak, kakve trendove možemo očekivati u idućoj godini u pogledu onkoloških registara i koliko nam zapravo spomenuti okvir protiv raka daje vjetar u leđa za modernizaciju i ulaganje u prave onco-patient registries sa personaliziranim pristupom skrbi? Hvala Anita na pozivu i na ovim pitanjima. Prvo, jel se čujemo? Sve ok? Sa... Čujemo se. Ok, super. Pa, ajmo pokušati redom. Dakle, u ovom uvodnom obraćanju gospođe Glavak spomenute su neke inicijative koje se na europskoj razini provode. Dakle, ono što definitivno nama, meni, epidemiološki gledano, je najzanimljivije, je priča unapređenja ECIS-a, odnosno European Cancer Information sistema. Dakle, on će pod jedan postati dio knowledge centra o raku, koji je spomenut na nekoliko mjesta u europskom planu protiv raka, a pod dva u sebi će sadržavati sada i taj registar nejednakosti, odnosno European Cancer Inequalities Register. Ja sam vidio ono što unutar toga možemo vidjeti i ono način na koji je to predviđeno da izgleda je način koji će highlightati nejednakosti koje na razini Europske unije postoje i ukazivati na način na koje se mogu poboljšati. Ne samo u nekim osnovnim epidemiološkim indikatorima bolesti poput incidencije i smrtnosti, nego i u rizičnim faktorima koji mogu potencijalno utjecati na te iste faktore. Dakle, ideja je da kroz praćenje, kroz dashboard, kroz način na koji možemo vidjeti razlike koje postoje temeljene na službenim europskim podacima, možemo utjecati na to da nejednakosti budu nešto manje. Također, ono što je jedna od aktivnosti predviđena tim europskim planom je European Health Data Space, ali ne bih ulazio u to pošto nekako pretpostavljam da će idući govornici imati nešto o tome na europskoj razini, pa bih se onda pokušao osvrnuti na ovo što ste spomenuli na hrvatskoj razini. Dakle, situacija u Hrvatskoj, ja pretpostavljam da većina slušatelja manje više zna kako stojimo, dakle, tradicionalno ono da smo zemlja srednje incidencije i visokog mortaliteta na europskoj razini. Također, ono što je činjenica da mi imamo populacijski registar za rak, jedan od najstarijih registara uopće u svijetu i Europi, koji dobro obavlja svoju funkciju gdje smo član svih međunarodnih relevantnih institucija. E sad, ono što je definitivno trend, kao što ste lijepo rekli, u zadnje vrijeme je da registri idu prema prikupljanju sve većeg seta podataka
U većini drugih zemalja to već ima jedno dosta čvrsto uporište u malo većoj tradiciji funkcionirajućih kliničkih registara bolesti, dakle gdje su kliničari iz određenog područja uspjeli postići nekakvo suglasje u kojem na razini cijele države za određeni rak ili za određene tipove raka prate puno širi set podataka. Nažalost, ja moram reći da kod nas taj koncept nikad nije potpuno zaživio, odnosno da ako ću potpuno banalizirati, mi trenutno imamo situaciju u kojoj imamo funkcionirajući registar za rak s ograničenjima koja su tipična za epidemiološke registre i nažalost ne puno toga više. A s jedne strane to je mana zato što nemamo ove temelje o kojima govorim, dakle neke dječje bolesti koje su već bile ispravljene, a s druge strane to je također po meni i prilika jer sustav onda možemo, ako bude dovoljno suglasja, dovoljno volje na raznim načinima i dovoljno resursa, sustav se može izgraditi manje više iz početka na način koji može biti dobar. Da bi to bilo situacija, ono što je po meni definitivno se mora napraviti, mora se učiti na iskustvima zemalja koja su već poodmakla u tom cijelom procesu. Postoji nekoliko dobrih primjera praksi iz europskih zemalja, da sad ne ulazim u detalje, ali definitivno postoje zemlje koje nam mogu biti nit vodilja što se toga tiče. Trend, da zaključim, dakle, taj dio bi definitivno išao u smjeru prikupljanja veće količine podataka, ali ovo ne mogu dovoljno naglasiti, pa onda svaki put kad nešto pričam naglašavam ovoga. Ono što moramo imati kada planiramo bilo koji registar, mislim da zbilja moramo znati, prvo i osnovno pitanje nije što ćemo prikupljati, nego čemu nam služi taj registar. I mislim da svi skupa, kada govorimo i ovim onco-patient registrima, kao što si ih lijepo opisala, mislim da svi skupa trebamo sjesti i razmisliti što ćemo napraviti temeljem podataka iz tih registara i onda ćemo ih koncipirati i uložiti u njih temeljem toga. Docent Šekerija, koliko vam postojeći strateški okvir protiv raka na kojem ste i sami radili sa zaista velikim brojem stručnjaka daje temelje da već sada počnemo od siječnja 22. konstruktivno razgovarati o tome i da zaista kažemo u redu, ove godine treba nam tim od, ne znam, 5-10 data scientista, jer je okvir sam koji je usvojen od Sabora predvidio to i to. Dakle, koliko nam postojeći dokumenti bez suvišne komplikacije daju za pravo da zaista već idemo puno odlučnije u tom smjeru? Pa ovako, dakle, nacionalni strateški okvir trenutačno je u izradi akcijski plan za implementaciju tog strateškog okvira. Za ciljeve koji se tiču registra, ja sam dao svoje mišljenje kako se oni trebaju postići i koja su potrebna ulaganja u tom smjeru. Usput, dakle, kad odete na stranicu na Narodne nove nacionalni strateški okvir, znate koliko puta se spominje riječ registar ili registra ili... Šta mislite? Šta bi rekli? Nije to tako veliki dokument. Nemamo nagradu, pitanje za milijun kuna, ali... Dakle, ono, kontrol F pa registar, 56 puta. Ovoga, dakle, što definitivno, recimo u europskom planu se spominje 7-8 puta, nije toliko ovoga. Tako da, definitivno, mislim da strateški okvir je unutar raznih svojih poglavlja dao razne smjernice i putokaz što činiti sa podacima. One ponekad govore o različitim stvarima, dakle ovo što ste vi spomenuli sa nacionalnom onkološkom mrežom i sa vizijom koja je više usmjerena kliničarima. Ja možda nisam prava osoba za odgovarati na to pitanje, zato što potrebe kliničara od jedne zajedničke baze podataka o njihovom kliničkom radu i potrebe javnozdravstvene struke ne moraju nužno imati isti nazivnik, jel tako? Ali definitivno mislim da bi nacionalni strateški okvir kroz viziju te nacionalne onkološke mreže, kada se jednom ona još jasnije definira, ovoga mogao predstavljati jedan dobar bridging između ovog što smo pričali, kliničkih tipova registara, onih koji su potrebni struci u nekakvom svakodnevnom kliničkom promišljanju, a također biti jedan dobar most prema nama, prema javnom zdravstvu, prema odlukama koje se na razini cijele države donose
temeljena na epidemiološkim podacima o raku. Tako da mislim da definitivno nam daje vjetar u leđa, ali taj vjetar se može puno jasnije usmjeriti kad akcijski planove budemo definirali, da se ne bi rasipao bespotrebno na sve strane, nego ovako da jedra budu napuhnuta najbolje što je moguće. Ili kako bi profesor Eljuge često rekao, da svi zaista pušemo u isti rog i da napravimo konkretne korake. Pa ako je ikada bilo vrijeme, mislim da je vrijeme sada, jer je i europsko političko, zdravstveno političko okruženje jako dobro sazrelo u smislu važnosti ishoda i podataka. S druge strane, dobili smo taj strateški okvir protiv raka, a pandemija učinila svoje u smislu možda nekog usporavanja, nažalost, kako u onkologiji, tako nažalost i u drugim područjima, ali evo, na nama je da kroz ovakve projekte i inicijative jednostavno nastavimo adresirati i jednostavno highlightirati taj dijalog i potrebu da nastavimo u tom smjeru. Docent Šekerija, svjesni ste okolnosti i informatičke integracije našeg sustava, Nacionalni plan za otpornost i oporavak, jeste predvidio financiranje zapravo izgradnje nacionalne onkološke mreže, što samim time znači zapravo jednu funkcionalnu integraciju, dakle, centara izvrsnosti i dostupnost podacima. Kako možete vi svoje perspektive i obzirom na svoju ekspertizu reći i osnažiti tu svijest o važnosti podataka u onkologiji? Da li trebamo onako samokritični biti i još raditi i na razini same struke koliko je strateška dokumentacija predvidjela važnost podataka? Opet, ja sam tu malo subjektivan, pa vidjet ćemo što će onkolozi reći u tom području, ali definitivno mislim da zdravstvo, ima jedna lijepa rečenica negdje na početku Europskog plana protiv raka u kojoj kaže da je zdravstveni sustav još uvijek data rich but information poor. Dakle, imamo puno podataka, ali nemamo baš puno informacija temeljenih na tim istim podacima. Tako da definitivno smatram da i kroz nacionalnu onkološku mrežu i kroz druge inicijative koje postoje u području objedinjavanja podataka u onkologiji, kako u Hrvatskoj, tako i u Europi, mislim da nam predstoji tek jedan u dobroj mjeri pionirski rad povezivanja nekakvih klasičnih registara koji su fokusirani na relativno mali set varijabli i na dizanje kvalitete tih podataka. Nemojmo to zaboraviti. Ja sam jučer razgovarao sa kolegicom koja je jedan od većih eksperata u tom području, gdje sam čuo za primjere nekoliko europskih zemalja u kojima su registri za rak klasični izmješteni na način da će e-zdravstvo to sve skupa riješiti. Sad, 6-7 godina nakon toga, niti ima e-registra, niti ima klasičnog registra. Dakle, opasnosti koje nekritičko prihvaćanje i nerazumijevanje mogućnosti koje nam nove tehnologije mogu pružiti su vrlo, vrlo realne. Dakle, po meni, držati temelje čvrstima, dakle, držati ono što je neophodno za javnozdravstvene politike i za neku državu, a paralelno raditi na novim načinima usvajanja podataka i usvajanja dijelom podataka koji rutinski nastaju, dijelom podataka koji su nestrukturirani. Opet, europski plan tu stavlja dosta veliki naglasak i na artificial intelligence i na neku priču strojnog učenja u smislu obrade nestrukturiranih podataka i tako dalje. To je sve užasno zanimljivo, to je sve vrlo izazovno, kako bih rekao, ali nikad ne smijemo zaboraviti, dakle, da to sve počiva na dobrim temeljima. Ako su temelji, kako bih rekao, nestabilni, postoji vrlo realna opasnost da se te neke stvari uruše prije nego što su i započele. Tako da, da, definitivno, ovo desetljeće će biti obilježeno novim tehnologijama u podatkovnoj znanosti, u onkologiji i u zdravstvu općenito, ali nam to ne smije biti izlika da neke stvari koje su više konzervativni, klasični tip prikupljanja podataka, zanemarimo ili smatramo manje važnim. Hvala vam na izvrsnom insightu. Na jednom nedavnom skupu gdje je također sudjelovalo jako puno dionika i od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ministarstva,
zdravstva, Sabora, europarlamentaraca, Lige protiv raka. Bilo je zapravo jako lijepo začuti profesora Vrdoljaka, koji je također, dakle, koordinirao povjerenstvom za izradu okvira, koji je rekao da Hrvatska ima priliku doći from zero to hero. Koliko god smo mali i koliko god sama Europa ima čak nesređena neka određena područja, spomenuli ste umjetnu inteligenciju, mi ipak imamo primjerice pionirski iskorak nacionalne implementacije screeninga raka pluća nationwide koji koristi umjetnu inteligenciju, cloud tehnologiju. S druge strane, pionirski smo pokazali da možemo sa e-receptom ići u funkcionalno integriranje u okviru CEZIH-a. Mislim da imamo jako dobar potencijal da kao iako mala Hrvatska, zaista evo na temelju ovog modernog plana protiv raka koji 56 puta, je li tako, spominje i registar, zaista smo možda svjesniji, ali i fleksibilniji kao mala država u odnosu na druge da zaista napravimo jako dobar posao. Ne znam da li se evo slažete sa time, ali koliko je zapravo naša, ja bih rekla, ta mogućnost digitalne transformacije na maloj državi nešto što nam ipak olakšava posao da provedemo taj plan from zero to hero. Pa, ajmo ovako. Kao što sam rekao malo prije na onom primjeru s kliničkim registrima. Dakle, problem je što mi unutar tih, zašto smo na zero, kao što to je profesor Vrdoljak pjesnički postavio, zato što možda u nekim područjima nisu napravljene stvari koje su trebale biti napravljene da bismo bili u suglasju i u skladu sa razvijenim europskim zemljama. To je problem jer nismo naučili dovoljno, to je paralelna prilika jer sad možemo učiti na tuđim iskustvima. Dakle, s tim u vidu, mislim da From Zero to Hero zbilja može biti paradigma kojom možemo mijenjati sustav. Samo ne možemo ga, kako bih rekao, ne možemo preskočiti stvari koje nisu moguće za preskočiti. Dakle, ako ćemo sada izgraditi sustav kakav je trebao biti možda izgrađen prije 5, 10 ili 20 godina, mi ga sami vrlo teško možemo izgraditi. Odnosno, moramo naći znanja, moramo naći resurse, moramo naći ljude koji nam u tome mogu pomoći. Dakle, definitivno, mislim da postoji ono što je isto, ne smijemo zanemariti, mislim, čini mi se da unatoč COVID-u, da još uvijek postoji taj jedan elan, postoji zamah u cijeloj onkološkoj zajednici, u kojem se stvari kreću u nekom pozitivnom smjeru i to treba iskoristiti, jer ni taj zamah neće dovijeka trajati ukoliko se stvari ne počnu pomicati s neke mrtve točke. Dakle, možemo napraviti puno, imamo situaciju što se tiče dobavljanja resursa u najširem smislu koja, mislim da nikad neće biti bolja nego što je sada, budimo realni. I o onima koji donose odluke u ovom trenutku će ovisiti u kojoj poziciji ćemo biti za 2, 3, 5 ili 10 godina. Ja ne znam kad je Edo htio da budemo hero i ne znam koji su sve koraci između zero i hero, jer to nije, nećemo se samo odjednom prebaciti u ovaj mod. Tako da mislim da ćemo, da ih se kroz akcijske planove koje smo spomenuli, kroz priču provođenja tog strateškog okvira treba jasno definirati sa jasno definiranim milestone-ima, deliverable-ima i sa svim ostalim što projekt ovakve vrste zahtjeva. Dakle, razredu zadataka, odgovornosti itd. Ali ste jako dobro rekli, dakle, nikad nije bila, ja bih rekla, bolja pozicija za Hrvatsku. Samo evo, sjetimo se, prije par dana je upravo docent Sokol prezentirao u Briselu na jednom vrlo kvalitetnom skupu mogućnosti za personaliziranu onkologiju, a sjetimo se da je prije 2 godine Vlada Republike Hrvatske ipak predstavila i strateško partnerstvo za izgradnju centra za personaliziranu medicinu. Dakle, zaista imamo političku svijest o važnosti poboljšanja ishoda u onkologiji, a sa druge strane, ne zaboravimo onu izreku koja kaže ako želiš postići nekakav cilj za 10 godina, onda se ponašaj kao da ga želiš riješiti u godinu dana, tako da evo, mi ćemo u toj mantri onda djelovati.
Ja sam dobila poruku prije nekoliko minuta od profesora Pleštine koji se evo ispričava da se nije još uvijek priključio i da je nažalost bolestan. Međutim, evo, u dogovoru sa njim odlučili smo podijeliti zapravo njegovu poruku sa jednog skupa koja je vrlo važna zapravo za ono što će biti 2022. godine. On se duboko ispričao, potvrdio je sudjelovanje. Međutim, evo, ono što smo sa njim dogovorili da će danas isprezentirati je svakako bila zapravo perspektiva onkoloških stručnjaka vezano za utjecaj pandemije na novootkrivene slučajeve. Evo, nedavno je prezentirano da samo u Europi možda nije obavljena dijagnoza, postavljena dijagnoza čak i do 1 milijun slučajeva raka, te da nije obavljeno 100 milijuna pregleda za rano otkrivanje raka tijekom pandemije, što utječe na odgodu dijagnoza, naravno odgođene stadije bolesti, migraciju onkološke bolesti, ali i nažalost smanjenje sveukupnog broja preživjelih. Sa tom, ja bih rekla, porukom vrijeme je da odlučno djelujemo i sam profesor Pleština je više nego ikada rekao da je vrijeme da zbijemo redove. I evo, na tragu toga što je on rekao i što smo odlučili dogovor sa njim vama pustiti danas, vjerujem da ćemo moći kasnije prokomentirati, pa evo molim uredništvo da pusti profesora Pleštinu.
Evo, profesor Stjepko Pleština uvijek je vrlo jasan u svojim porukama i upravo iz tog razloga evo smo se i složili da sve ono što on zagovara u zadnjih nekoliko konferencija u suradnji sa Ligom protiv raka na neki način je nešto što bi on i danas naglasio. Ono što je vrlo važno i koja je poanta današnjeg druženja između ostalog, dakle evo govorili smo malo prije i o podacima, a profesor Pleština je rekao da moramo biti svjesni da ćemo imati zasigurno pacijente koji će se pojavljivati u poodmaklom stadiju zloćudne bolesti upravo zbog utjecaja pandemije. Jako je važno što ćemo sljedeće godine raditi svjesni toga problema. Jedan od dokumenata o kojem je važno progovoriti, a o kojem do sada nismo evo niti možda prečesto na ovakvim događanjima u Hrvatskoj govorili, je svakako da asocijacije poput European Cancer Lige ili European Cancer organizacije na vrijeme zaista upozoravaju i jedan od takvih dokumenata je dokument naziva Ranije je bolje, unapređenje probira i ranog otkrivanja raka. I na tragu profesora Pleštine, taj dokument kojeg je prije svega nekoliko dana objavila European Cancer organizacija, oni kroz tu izjavu apeliraju na sve države članice kako moraju zanoviti svoje preporuke o ranom otkrivanju raka i prilagoditi ih duhu vremena koji je naravno zahvaćen i pandemijom. Dakle, sami zdravstveni sustav je pod velikim utjecajem pandemije. Stoga ono što je možda najvažnije za prokomentirati od našeg idućeg sugovornika jest kako i sama Hrvatska mora voditi računa da se zaista nešto manji broj, pa negdje i značajan broj pacijenata javljao na nacionalne preventivne programe, programe za rano otkrivanje i probir raka, te da treba svakako uključiti nova sjela kao što su primjerice prostata ili rak pluća kojeg je evo Hrvatska liderski ili pionirski na nacionalnoj razini već uključila. Pa profesor Eljuga, evo kao predsjednik Hrvatske lige protiv raka koja 55 godina na neki način progovara o važnosti odaziva na preventivne preglede i da je zaista važno na vrijeme otkriti rak, koji su vaši planovi za 22. godinu kada govorimo o potrebi poticanja građana, ali i komunikacije prema zdravstvenoj administraciji da osnaže preventivne aktivnosti, jer evo profesor Pleština je rekao, moramo biti spremni. Samo se unmutajte ako može. Jeste uspjeli? Čujemo se, jel da? Ne. Čujemo se. Opet ste nam se izgubili, profesore. Ajde još jednom. Još jednom, ne čujemo vas. Ajde sada. Jel se može iz režije unmutati? Ja tebe čujem jako dobro. Ne dirajte ništa, sada samo nastavite govoriti. Je li čuješ sada? Čujemo se, odlično. Evo, hvala ti, draga Anita. Odlično si sve lijepo rekla, kazala. Moramo uvijek biti spremni, naravno, spremni koliko je to moguće. Svi moji prethodni govornici lijepo su sve to zborili, divno, krasno. Imamo, što je jako važno, i to je bilo puno posla da bi se usvojio u Saboru na nacionalni strateški okvir. Drago mi je što je kolega Pleština optimist, i ja uvijek volim biti optimist. Optimisti, bez optimizma nema rezultata. Ali ono što bi naglasio, ovo si me pitala, šta Hrvatska liga protiv raka planira za iduću godinu. Ono što je ligi glavni temelj, a to je edukacija pučanstva o mogućnostima prevencije zloćudnih bolesti. Ne trebam govoriti, postoji primarna i sekundarna prevencija kao temelj učinkovite borbe protiv zloćudnih bolesti, odnosno unapređenja onkološke zaštite u Hrvatskoj. Naime, sad mi pade na pamet moj jedan profesor Vodopija, koji me je predavao epidemiologiju davno, jedan uglednik
ostala mi je rečenica koju je rekao da obično pandemije traju 3 godine. I onda se ja sjetih te rečenice, to bi značilo da tijekom i cijele iduće godine ćemo, nažalost, imati ovu epidemiju koronavirusa i to je stresno ne samo za mene, nego za sve nas, za pučanstvo, za cijeli svijet. A s jedne strane vidjeli smo kolike ima posljedice upravo ta epidemija na obuzdavanje adekvatne prevencije zloćudnih bolesti ili bolje rečeno unapređenja, koliko je zakočilo unapređenje onkološke zaštite u Hrvatskoj, odnosno ta epidemija je puno toga odgodila u brojnim segmentima, ne samo zdravstvene zaštite, nego i u drugim segmentima. Međutim, treba naglasiti ono što bih za iduću godinu htio, a to je ono što svi možemo možda više napraviti nego što svi činimo. I zato zahvaljujem evo svima koji drže da je i dalje misija Lige u ovom segmentu jako važna, a to je educirati pučanstvo o mogućnostima prevencije. Znano je da je Hrvatska liga protiv raka od davne 92. članica ICL-a Evropske lige protiv raka i sjećam se dobro, tada je liga 90. je to bilo i druge, obilježit ćemo ako Bog zdravlje i sreća junačka, dakle negdje sljedeće godine u 11. mjesecu, 30 godina od ulaska Hrvatske lige protiv raka kao pravnog subjekta i to je bila dakle prvi je to pravni subjekt u Hrvatskoj državi koji je postao član jedne evropske asocijacije nakon što je Hrvatska država priznata, mislimo to lijepo i obilježiti. Tada je Evropska liga protiv raka imala 10 preporuka primarne i sekundarne prevencije. Zadnjih par godina su nadodali još 2 važne preporuke, odnosno te kodove, i nama je plan i nadam se da ćemo imati podršku i Health Hub-a i nekih drugih naših partnera, sponzora. Početkom, dakle, veljače mjeseca, 4. je 2. World Cancer Day, svjetski dan borbe protiv raka i počinje Hrvatski tjedan borbe protiv raka, a završava 11. veljače na svjetski dan bolesnika. Ponovno govoriti glasno da je važno na prvom mjestu ovo što je Evropska, kako je to komisija rekla, ranije je važno, jel tako, bolje spriječiti nego liječiti, govoriti o ovih 12 preporuka, 12 kodova borbe protiv raka. Dali smo naziv već preliminarno, sačuvaj život. Drugim riječima, edukacijom i objašnjavanjem narodu što je važno, primjerice prestati pušiti, pravilno se kretati, više se kretati, pravilno izlagati sunčevim zrakama, štititi se od UV zraka i učiti dakle, majke da je korisno i važno dojiti dijete, odlaziti na nacionalne programe ranog otkrivanja raka, i sve ono što dakle je preporučeno u tih 12 preporuka ponovno trebamo posebice naglasiti. Svi ste sada, moji prethodnici su govorili o tome koliko je COVID zapravo epidemija uzrokovala zapravo nešto što je meni bilo znano kad sam nedavno pročitao rad od kolegice Kalani suradnika gdje je naša profesorica Mirjana u toj studiji sudjelovala i profesor Stjepan Orešković, jednostavno je objavili su znanstvenu studiju o tome koliko pacijenata oboljelih od karcinoma i drugih teških bolesti i hitnih stanja nije dobilo pravovremenu skrb u Hrvatskoj u godini prošle godine, a nisu je dobili zbog preusmjeravanja bolničkih kapaciteta i mjera kontrole rizika kako bi se osigurali hitni intenzivni kreveti za pacijente sa bolešću COVID-19. Ja kad sam to pročitao, stvarno nije mi baš bilo drago, ali to je realitet, to je činjenica da je čak primjerice 21% bilo manje hospitalizacija, a u mjesecu travnju prošle godine kad smo imali onu kampanju Ostani doma, čak 51% je bilo manje pacijenata hospitalizirano drugih, a koji su sigurno imali određene potrebe da im se rješavaju njihove bolesti. Kao primjerice, 26% je bilo manje
prijema za kardiovaskularne bolesti, što će sigurno i to imati određeni utjecaj na stope mortaliteta u Hrvatskoj. I oni zaključuju, je li to možemo tome povjerovati, vjerujem da da, da će odgoda u ranoj dijagnostici i liječenju raka, dakle, poradi odgode na jedan način sekundarne i tercijarne prevencije, povećati stope smrtnosti od raka sljedećih sjela. Ne znam da li će se suglasiti s ovim naš kolega Šekerija, moj kolega Šekerija, dojke primjerice raka dojke, oni predvijevaju da će porast biti u dogledno vrijeme za 9%, kolorektuma 16%, pluća primjerice 5%, a jednjaka 6%. To su sigurno stvari koje nas mogu zabrinuti, ali ako imamo takve podatke, treba i na jedan način vjerovati zašto im treba vjerovati. Kako bi bili agilniji, kako bi bili svi učinkovitiji da radimo, da taj COVID-19, ta bolest, i svakodnevno slušamo vijesti koliko je nažalost umrlih pacijenata, 50 ili više, nas stvarno sve može ili spravo nas sve zabrinjava. Drugim riječima, trebamo ovome vjerovati, ponovit ću, kako bi se čim više angažirali i sa željom zapravo da ne bude samo ta COVID-19 bolest jedina o kojoj se govori. Drugim riječima, postoje i druge bolesti, dakle onkološke, o kojima sada mi govorimo i mislim o kojima trebamo govoriti, mislim i više i puno više unatoč ovoj epidemiji. Ono što bi još želio iduće godine, a to sam već zamolio predsjednicu povjerenstva za onkologiju i članove povjerenstva za onkologiju Hrvatske lige protiv raka, da se uputi još jedno, kako bih rekao, pismo i ministru, a to ću napraviti i s jednim pismom našem šefu, odnosno ravnatelju Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, da se krene. Mislim, evo Mario će Šekerija mi reći, mislim da je u izradbi nacionalni program ranog otkrivanja raka vrata maternice, ali još nije gotov. I mislim da bi trebalo malo požuriti sa definiranjem svih detalja tog nacionalnog programa kako bi on krenuo. A o čemu sam još promišljao, a to sam rekao i članovima ovog povjerenstva Hrvatske lige protiv raka, a to ću napisati i mjerodavnim osobama u Hrvatskom, dakle našemu docentu Capaku, da bi trebali iskoristiti ovaj popis stanovništva koji se je dogodio, jer imam uistinu iskustvo razgovarajući sa kolegama i ginekolozima i sa čelnicima naših županijskih zavoda za javno zdravstvo, da je ozbiljan problem upravo taj, kako se kaže, adrese primjerice žena na terenu, a sigurno se može iskoristiti taj adresar, ja pretpostavljam, iz ovog nacionalnog popisa stanovništva, kako bi se kad se krene sa tim nacionalnim primjerice programom ranog otkrivanja raka vrata maternice, mogli učinkovito doći do one dobne skupine žena kojima će biti upućeno primjerice pismo i u kojima će biti pozivane na primjerice dolazak na ginekološki pregled, prilikom kojeg će biti učinjen ili PAPA test ili HPV genotipizacija. Zašto to govorim? Kad smo krenuli sa MAMA programom 2006. godine, članice kluba Hrvatske lige protiv raka, to je njih je negdje 50-ak, njih 20-ak je žena svojim rukopisom pisale su i pomagale su kad je krenuo 2006. taj nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke. I mislim sada u vremenu kompjuterizacije, a čuo sam da još i ta kompjuterizacija nije do kraja riješena, povezivanje, dakle, Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo sa svim regionalnima, tim županijskim zavodima, što će i sa doktorima opće medicine, to jest njihovim ginekolozima i odabranim liječnicima i sa njihovim, dakle, pacijentima, da u tom pogledu bude učinkoviti dolazak do onih
dakle, do onih osoba kojima će biti upućen taj poziv, jer na taj način će biti sigurno odaziv, ne recimo 60-ak ili možda u nekim sredinama i manje, nego je želja da odaziv na nacionalne programe ranog otkrivanja raka, primjerice znademo koji lokalizacija kolorektuma, dojke, vrata maternice, pluća smo čuli, bude optimalno ili rekao bi za naše prilike 80%. Evo, to su recimo nešto što držim da će Liga u sljedećoj godini nastojati malo potaknuti održavanje, odnosno provedbu ove primarne prevencije, dakle više govoriti o mogućnostima prevencije i provedbe tih 12 kodova Hrvatske lige protiv raka i Europske lige protiv raka i na jedan način više govoriti i učinkovitije sa puno većim odazivom, posebice koliko znam za kolorektalni karcinom je odaziv ispod 20%, što svakako nije dovoljno da taj postotak bude značajno veći. Eto, toliko za ovaj put i hvala puno što ste me čuli ili slušali. Hvala profesore Eljuga. Da zaključimo, možda i sumiramo misli globalno, djeluje lokalno, obzirom da Hrvatska liga protiv raka ima izvrsne matične organizacije, odnosno udruženje Europskih liga protiv raka, koje vrlo aktivno, gotovo na tjednoj bazi objavljuju kvalitetne dokumente, sudjeluju u europskim pregovorima i to je jako velika vrijednost i za nacionalnu administraciju da ima uvid u europska istraživanja i podatke, pa samim time i prilagođava svoje aktivnosti, dakle, sukladno onome što se događa u Europi, a na dobrobit građana. Evo, na tragu ove europske i lokalne nacionalne priče, možda za kraj da poslušamo i poruku koju nam je pripremio docent Sokol prije nego uputimo zaključne riječi. Evo, zahvaljujemo se docentu Sokolu. Ja moram zaista reći, u posljednjih godinu i pol, docent Sokol se zaista uvijek revno odazivao na sve virtualne policy evente u organizaciji Lige protiv raka i partnera. Stoga evo i ovaj puta mu hvala, kao i na svemu što radi
zalažući se zapravo za proaktivne europske politike u onkološkoj skrbi i imamo, ja bih rekla, uz još druge eurozastupnike zaista jako, jako dobre ambasadore zdravlja na dobrobit naših građana. Obzirom da smo došli evo do kraja našega vremena, a period je, sami ste profesore Eljuga rekli, period Božića, što je netipično možda da razmišljamo sada o ozbiljnim politikama u idućoj godini, međutim, nema vremena za odmor, a ipak je doba blagdanskih želja, pa možda evo i za vas i za docenta Šekeriju na kraju, što biste željeli kada biste evo zaista mogli očekivati da će netko ispuniti vašu želju za neku dobru inicijativu, dobru onkološku politiku koja je, ja bih rekla, izvediva u 22. godini. Kratko, što bi to moglo biti? Evo, malim koracima, ali sa velikim impaktom na pacijente. Evo, Mario, reci. Prvo ja onda. Da, da. Što bismo za Božić od onkoloških politika? Ili da vam netko ispuni želju da napokon dobijete svoj tim data scientista, dugo pričamo o tome. Pa dobro, ja mislim da nekako božićne želje ipak trebaju ići više u smislu šta te želje mogu donijeti na razini populacije, a ne što mogu meni osobno ili registru. Mislim da ono što svi skupa pomalo klišeizirano uvijek želimo je da imamo zbilja što i više zdravlja i mogućnosti da uživamo u svemu onome što će nam život pružiti. Mislim da za onkološke bolesnike mislim da je važno da ova pandemija završi, odnosno da bude dovedena u nekakve smislenije okvire koje ćemo lakše moći kao zdravstveni sustav ishendlati kako bi se mogli u puno većoj mjeri posvetiti njima. Kada to bude postavljeno, mislim da sve one aktivnosti koje imamo, a omogućuju da se tim bolesnicima posveti na što je moguće bolji način, ali i da tih bolesnika bude što je manje moguće sa preventivnim mjerama, trebaju doći u fokus. Tako da možda bih ja tako rekao da moja nekakva božićna želja bi bila da budemo u mogućnosti da zbilja što je moguće veći fokus zdravstvene politike, pa i društva u Hrvatskoj, bude na omogućavanju boljih ishoda za sve bolesnike koji na ovaj ili onaj način imaju veze sa onkologijom. A naravno, tim data scientista na registru za rak bi tome u mnogome pomogao. Držimo palčeve da će zaista u 22. Da ćemo razgovarati sa ispunjenim željama. Profesor Eljuga, za kraj. Upravo tako. Hvala tebi i svima sudionicima. Držimo ove krasne virtualne konferencije. Moja želja je slična Marijevoj, a to je da čim prije prestane ova nesretna epidemija koronavirusa, bez obzira je li Omikron, Delta ili već kako se zove, da bacimo maske jer ćemo svi biti radosniji i veseliji, a upravo je Božić blagdan radosti i veselja. Onda će biti svih manje, i drugih bolesti manje, i kardiovaskularni, zloćudni, dakle da čim prije bacimo maske i da tog virusa nestane. Ja sam jučer primio, iako je nedjelja bila, treću dozu, a da bi zapravo obuzdali tu epidemiju, moja je preporuka bila, jest i bit će, da svi odlaze na cijepljenje, pa da to bude barem 90% cijepljeni, a ne ovako, jer smo uistinu tu vrlo loši i to nije dobro, pa znademo šta to ima za posljedicu. Eto, toliko. Hvala profesore Eljuga. Evo, ako imam pravo i ja na neku malu želju, čisto možda da zaključimo u jednom poetskom, kako smo i startali, ima izreka, ako želiš zagrijati stijenu, sjedi na njoj 100 godina. A obzirom da zaista mi smatramo da je ova stijena poprilično velika, ukoliko se zaista svi skupimo i udružimo glave, vjerujem da puno brže možemo napraviti ovaj zahtjevan posao. 22. je pred nama, puno toga vrijednoga se sprema i trebamo iskoristiti sve one prilike koje nam se nude. Učiti, gledati očima otvorenim što se događa i na neki način učiti na temelju tih najboljih praksi da bismo to primijenili i u Hrvatskoj. Zahvaljujem uvaženim panelistima, svima vama koji ste se priključili.
te evo uz još jednu malu želju da nam se priključite i 20. siječnja kada ćemo nešto više govoriti o digitalnoj evoluciji ili revoluciji u onkologiji, od umjetne inteligencije do sekundarne upotrebe zdravstvenih podataka. Ja vas srdačno pozdravljam u ime Hrvatske lige protiv raka, Health Hub-a i cijeloga tima, evo svih partnera koji podržavaju ovu inicijativu. Još jednom hvala sponzorima, zlatnim sponzorima Roš, Sisko, Udruzi poslodavaca u zdravstvu, te vam želim blagoslovljene i mirne blagdane i prije svega puno zdravlja. Želim vam svima ugodan dan. Pozdrav!